poslovično postalo prosjedno od Austrije zbog uklanjanja grba s prvim bijelim poljem na Bleburgu polju. Koji je vaš stav po pitanju? O prvom bijelom polju. Znači, Ministarstvo vanjskih poslova, Gordan Grlić Radman, jučer je poslao službenu prosjednu notu Republike Hrvatske i Republici Austriji zbog toga što su austrijske lokalne vlasti u Koruškoj maknule hrvatski grb sa Bleburškog spomenika. Pa mislim, to je još jedan čin koji pokazuje svo licemjerje ove vlade. Pa imamo ministra koji kaže treba osigurati pobačaj, ali ne osiguravam ga. Imamo primjerice ministra Božinovića koji nema problema s migrantima, ali svejedno se ubijaju šestogodišnje djevojčice na našim granicama, za što on nikada ne preuzima odgovornost. A imamo i vladu koja je načelno protiv ustaškog znakovlja, ali šalje svoje poslanike na proslave koji otvoreno veličaju NDH, i ima ministra vanjskih poslova koji se buni kad se uklanja grb sa prvim lijevim poljem. Mislim, tu je sasvim jasno da se opet radi o sjedenju na dvije stolice i o pokušaju da se o ničemu ne izjasnimo, da se nikome ne bismo zamjerili. Dakle, za Brisel imamo jedno lice, a za doma drugo.